rješenje u Zagrebu u Šibeniku zbog bespravne navodne radnje pogodovanja uhićenje i Zoran Pipovac. Pročitali smo u medijima i teško je sad komentirati nešto za što još nemamo apsolutno nikakvu službenu informaciju, ali kao i uvijek do sada podržavamo rad državnih tijela. Taj slučaj je već skoro pa opjevan, priča se o njemu jako dugo i mislim nemamo se lagati, samo zavaravati, imamo mi po Istri, Kvarneru, po Dalmaciji, nažalost i u nekim drugim dijelovima Hrvatske gdje postoje interes nekretninskog biznisa, upravo takvi slučajeva gdje se maltene onaj tko ima novaca, malo veza, zna podmazati, kroz bespravnu gradnju rugamo građanima ove zemlje. Moram vam sad tu nešto reći kao gradonačelnik. Nekad si postaviš pitanje koliko je to sve skupa suludo kad ti dođu neki penzioneri koji imaju problem kako da izlegaliziraju neku garažu ili kokošinjac i onda vidiš da se institucionalno, jer je tako sustav posložen, s njima loptamo, a netko drugi sagradi ala Barbarić nešto što vrijedi milijone i ispada da mu na kraju nitko ništa ne može. Čak ga ne mogu očito maknuti ni s mjesta direktora HEP-a. Ali